dragi moji gledalci, pričamo o japanskom horoskopu, znak ovca. Ovo su osobe koje su elegantne, umjetnički nastrojene, sastane prema prirodi, osobe koje su duboko religiozne, nježne, mese pristupačne i unose svoju strast u jednostavno u sve što radi i u sve što voli. Možda su negdje lako da kažemo da ih lako povrijediti zbog njihove nježnosti, njihove ljepote življenja, ali može baš ta nježnost prema drugima i taj njihov umjetnički karakter i strast ponovo vraća sebi i živosti to što regeneriše i ono kada ih drugi pobjede i rani i možda tako trebamo svi da želimo da negdje da kad nas neko pobjedi, život ili čovjek iz nekadnih strane sebi, da prosto pronađemo ponovo u ljepotu života u nama, strast prema sebi, prema životu i da se vratimo naravno sebi, životu i nastavimo dalje i znova. Hvala.